Drage učenice i dragi učenici, lijep pozdrav. Moje ime je Hrvoje Knežević i ja ću vam danas nastaviti govoriti nešto o Hrvatskoj u razdoblju druge polovice 19. stoljeća. Odnosno, naša tema će danas biti pojasniti gradivo koje govori o ukidanju vojne krajine i njezin povratak pod hrvatsku vlast. Nakon što pogledate ovaj video, moći ćete objasniti pokušaje povratka vojne krajine u sastav Hrvatske, procijeniti probleme koji se javljaju prilikom ujedinjenja Vojne krajine Hrvatske, te usporediti odnos vlasti u Zagrebu, Beču i Budimpešti prema problemu Vojne krajine. Napominjem da u svakom trenutku ovaj video možete pauzirati, napraviti ono što se od vas bude zahtijevalo, ili ukoliko ste nešto propustili i nije vam jasno, također ćete moći video vratiti, pogledati ono što vas zanima i nastaviti dalje. Kako bi razumjeli današnje gradivo, ponovit ćemo nešto što ste već usvojili u drugom razredu i nešto što ste učili početkom trećeg. Naime, svi znamo što je Vojna krajina, a tako? Ovaj prostor ovdje točkicama označen je upravo prostor Vojne krajine i naša današnja tema će upravo biti pojasniti kako se ta Vojna krajina uspjela vratiti ponovno u sastav Hrvatske. Ali kako bi razumjeli kako se vratila, moramo ponoviti gradivo o kojem smo govorili kako je Vojna krajina uopće nastala. Stoga ću vas moliti da pauzirate video i odgovorite na onom papiru na ova uvodna pitanja. Iz kojih razloga nastaje Vojna krajina? Koje Vojne krajine poznaješ? Kakav je odnos prema Vojnoj krajini imao Josip Jelačić? Na zemljovidu današnje Hrvatske pokaži prostor gdje se nalazila Vojna krajina, te što su Vlaški statuti. Nadam se da su pitanja bila kratka, jasna i da ste vrlo lako odgovorili na njih, pa možemo započeti s obradom novih sadržaja. Nakon što je Osmansko carstvo izgubilo svoju moć, Vojna krajina kao takav prostor izgubila je svoj smisao, pa se javlja takozvano krajiško pitanje. U Hrvatskoj se javlja ideja da bi se Vojna krajina vratila u sastav Banske Hrvatske i tako prostor Hrvatske ujedinio. Moram napomenuti, vratit ću nekoliko slajdova unazad, da je prostor Hrvatske, govorimo o ondašnjoj Banskoj Hrvatskoj Slavoniji, bio u biti podijeljen ili rascijepljen Vojnom krajinom. Također znamo da je Dalmacija bila, em što je gospodarski i prometno bila izolirana, također nije bila povezana s ostatkom Hrvatske, pa je problem Vojne krajine bio jako važan kako bi se Hrvatska ujedinila i nastavila svoj razvoj prema modernoj i suvremenoj državi. Pitanje Vojne krajine će biti pokušano riješeno 1850. godine, odnosno tada se donosi temeljni zakon krajine. Rekao sam da je hrvatski prostor bio razjedinjen, a takva situacija je odgovarala najviše dvoru u Beču i vlasti u Budimpešti. Ovaj zemljovid koji se nalazi ovdje je zemljovid Osmanskog carstva. Nas će zanimati ovaj prostor ovdje, odnosno prostor Vojne krajine. Na zasjedanju Hrvatskog sabora iz 1861. godine sudjelovali su predstavnici iz Vojne krajine. Međutim, oni nisu imali pravo glasa, ali su na svoj način pokušali izraziti nezadovoljstvo što je Vojna krajina još uvijek odijeljena od Banske Hrvatske i Slavonije. Stoga su tražili da se čim prije ujedini Banska Hrvatska Vojna krajina, da se odvoji vojna od civilne vlasti i da se ujednači vojna obaveza. Što to znači? To znači da su stanovnici Vojne krajine imali veće obveze u smislu davanja vojnika u rat nego što su imali ostali dijelovi Habsburške monarhije. Car je 1861. godine priznao pravo Hrvatske na Vojnu krajinu, ali je radio sve kako bi to ujedinjenje bilo što kasnije ili najbolje po njih bilo da ne dođe nikada. Status Vojne krajine je također definiran Hrvatsko-Ugarskom nagodbom. To smo učili u lekcijama prije ove. Osniva se Komisija za krajinu 1868. godine. Sjedište je bilo u Zagrebu,
a na čelu je bio Anton Molnar. Vojna krajina je tek 1881. godine došla u sastav Banske Hrvatske, odnosno došlo je do ujedinjenja Banske Hrvatske, Slavonije i Vojne krajine. Dakle, obratite pozornost na ove dvije godine i koliko je vremena trebalo da se taj prostor konačno vrati u sastav Hrvatske. Vlast u Budimpešti radila je sve kako bi spriječila ujedinjenje Vojne krajine i Hrvatske. Pruge, ceste koje su se gradile u Hrvatskoj su obilazile veća naselja i u biti su na takav način prometno izolirali veća gradska središta. A što je to interesiralo Budimpeštu i Beč kad smo govorili o Vojnoj krajini? Vojna krajina je prostor koji je tada imao nepregledne količine šuma i drvne mase, a njih je upravo to u ovo razdoblje interesiralo. Hrvatska strana je neprekidno inzistirala da se poštuju odredbe nagodbe i da se čim prije ujedine u jednu državu. Vjerujem da ste upamtili gradivo kad ste govorili o Rakovačkoj ili Rakovičkoj buni. Upravo je ona jedna interesantna priča u kojoj su pripadnici Stranke prava pokušavali na teritoriju Vojne krajine podići pobunu kako bi ukazali na problem koji se u Hrvatskoj tada pojavio. A svi, nažalost, znamo kako je ta pobuna završila. U Hrvatskoj će na mjesto bana 1880. godine doći Ladislav Pejačević. Evo ga ovdje. On će biti u vrlo nezavidnom položaju, jer su mu, mi ćemo tako slikovito reći, ruke bile vezane. Odnosno, Budimpešta je neprestano pokušavala samo svoj interes napraviti kako bi Hrvatska bila što zaostalija, pa su jedna od stvari koja je hrvatskoj javnosti tada jako smetala su bili brojni pokušaji mađarizacije. Jedan od takvih je bio i osnivanje Davidovih škola u kojoj su se upisivali činovnici, to jest Hrvatske, a koji su učili mađarski. Što se tiče političkog života, većinu u saboru su činili pripadnici Narodne stranke, koji su imali jako malog utjecaja na politički život u odnosima Ugarske i Hrvatske, tako da su određeni dio pripadnika Narodne stranke napustili rad Narodne stranke i s Matijom Razovićem osnovali neovisnu Narodnu stranku, koja se borila za ujedinjenje svih hrvatskih zemalja među ostalim stvarima koje su bile tada bitne i važne za onu ondašnju hrvatsku politiku. Vaš zadatak će biti uzeti pametni telefon, skenirati ovaj kod, ili ako vam je to teško, slobodno u vaše preglednike prepišite ovu poveznicu i pročitajte kratki životopis Ladislava Pejačevića. Nakon što ste ga pročitali, odgovorite na ovih nekoliko pitanja. Kojoj stranci pripadao Ladislav Pejačević? Koga je on naslijedio na mjestu bana i zašto je odstupio s mjesta bana? Vjerujem da ste pitanja lako pronašli i na njih brzo odgovorili. Kada smo govorili o Davidovim školama, onda smo mislili na ovog političara koji se zvao Antal David. On je u Hrvatskoj napravio, tako ćemo reći, općenarodnu pobunu. Odnosno, na sve javne građevine je stavio dvojezične grbove, odnosno dvojezične napise na hrvatskom i mađarskom. U Hrvatskoj je to pobunilo javnost zbog nemogućnosti provedbe nagodbe. Ladislav Pejačević daje ostavku i u Hrvatskoj dolazi do političke krize. Kao kompromis, ako ga tako možemo nazvati, na javne ustanove su stavljeni njemi grbovi, odnosno ploče s grbom bez napisa. Sad pokušajte zamisliti kako bi to izgledalo kad bi na javne ustanove, gradske, županijske ili neke druge, stavili natpise samo s grbom, a da ne piše što su. Ovaj zemljovid ovdje je zemljovid koji prikazuje Veliku Mađarsku. Nećemo se sada zamarati granicama na zapadu, istoku ili na sjeveru, obratit ćemo pozornost
na plavom bojem obojen prostor. To je prostor Banske Hrvatske, Vojne krajine Slavonije i našeg Hrvatskog primorja. Vidjet ćemo u idućoj lekciji kako će velikomađarska politika pokušati kršiti nagodbu, nagodbu govorimo hrvatsko-ugarsku nagodbu, i kako će od Hrvatske pokušati stvoriti samo jednu od mađarskih pokrajina. Za kraj ćemo ponoviti gradivo koje smo danas naučili. Molio bih vas da pauzirate video i odgovorite na ova pitanja. Pojasni pojam krajiško pitanje, kako je na ujedinjenje Banske Hrvatske i Vojne krajine gledao Beč, a kako Budimpešta. Obrazloži svoj odgovor i pojasni vezu Antal Davida i Njemi Grbova. Za projektni zadatak, ukoliko vas to zanima, istražite povijest obitelji Pejačević. Posebnu pozornost posvetite važnijim osobama iz obitelji te njihovom radu. Kao što sam napisao, možete koristiti literaturu po želji. Samo vodite računa da ta literatura bude točna ukoliko se koristite internet. Ovo su izvori i materijali koje sam koristio prilikom izrade ove prezentacije. I ja vas sve lijepo pozdravljam do nekog idućeg puta i želim vam puno sreće.